Bok svima, ja sam Ana, a vi gledate Studentski grad. Emisiju koja donosi novosti i zanimljivosti studentskog života, ali i informacije koje će vas potaknuti na razvoj novih iskustava. Ostanite s nama! U nastavku emisije Studentski grad pogledajte. Koji su razlozi nezaposlenosti mladih u Hrvatskoj? Najnovije inovacije iz svijeta medicine. Nova generacija na Metalurškom fakultetu u Sisku. Mnogi mladi bore se s pronalaskom posla nakon završetka škole ili fakulteta. Neki se bore s nedostatkom iskustva, drugi ne znaju kako se predstaviti poslodavcu, dok ima i onih za koje posla u struci nema. A sve probleme mladih dodatno je istaknula pandemija koronavirusa. Iako mnogi vide kao jedino rješenje otići raditi izvan Hrvatske, donosimo savjete stručnjaka kako se riješiti nezaposlenosti i ostati u domovini. Mladi su pokretačka snaga svakog društva, te njihovo aktivno sudjelovanje u društveno-političkom životu predstavlja važan čimbenik u rastu i razvoju svake države. A prema podacima Hrvatske gospodarske komore, Hrvatska ima visoku stopu nezaposlenosti mladih, pogotovo ako se usporedi s drugim članicama Europske unije. O razlozima nezaposlenosti mladih u Hrvatskoj razgovarali smo s rukovoditeljicom Odsjeka za rad s nezaposlenim osobama u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje. Od svih istraživanja koja su se radila, jedan od glavnih razloga je nesrazmjer ponude i potražnje. To ne govorimo samo za mlade, to govorimo općenito za cijelu populaciju. Međutim, za mlade je još jedan dodatni problem što oni puno teže dođu do tog prvog bitnog radnog iskustva. I to im malo otežava tržište rada, odnosno ili kroz recimo studenti, kroz studentske servise rade pomoćne poslove koje normalno na kraju poslije više ne žele raditi jer se žele zaposliti u struci. To bi bio jedan od glavnih razloga slabije zaposlenosti, iako moram reći da taj udio mladih u ukupnoj nezaposlenosti i aktivacija mladih je bitno, bitno viša nego pred recimo nekih 10 godina. Iako je aktivacija veća, a broj nezaposlenosti mladih manji u statističkim podacima, treba uzeti u obzir jedan važan čimbenik, a to je da je mnogo mladih iselilo posljednjih godina iz Hrvatske. Mladi prvenstveno odlaze, a to je potvrđeno i svim istraživanjima do sada, dakle zbog ekonomskih razloga, dakle to su pitanja financijske sigurnosti, odnosno nesigurnosti, pronalaska kvalitetnog posla, dakle pronalaska posla i to ne bilo kakvog nego na neodređeno, jer kada imate na određeno onda je to velik izazov za mladu osobu koja se želi osamostaliti, što po pitanju stanovanja, što po pitanju posla. Dakle, osim ekonomskih razloga, to su naravno i nekakvi razlozi koji se tiču nekakve društvene atmosfere, dakle, stanja korupcije, nepotizma. Problem prvog zaposlenja država nastoji riješiti raznim poticajima, kojim bi se poslodavce motiviralo da daju priliku mladim osobama. Jako je teško mladim ući u nekakav svijet života i rada, jer kad ste mladi čini vam se da su sva mjesta na svijetu zauzete i gdje ću sad ja. I to nije naravno uopće tako, ali je odlično da se nekakva prilika pruži na početku. Međutim, tu postoji još jedna pozitivna strana, to su mjere aktivne politike zapošljavanja gdje se poslodavcima financira dio plaće za zapošljavanje baš pripravnika. Znači, to je jedan dio, a isto tako i postoje porezne olakšice gdje se poslodavcima omogućava, ukoliko zapošljavaju mlade osobe na neodređeno vrijeme, oslobađanje od doprinosa od plaće. Znači, tu su isto još neke pogodnosti kod zapošljavanja, u stvari i na neki način prednost u odnosu recimo na neke druge dobne skupine. Vrlo je važno da država svojim mjerama napravi pogodnu okolinu za zapošljavanje mladih. No isto tako mladi kontroliraju neke stvari s kojima mogu povećati mogućnost svog zaposlenja. Mladi su heterogena skupina u Hrvatskoj. Dakle, imamo i studente, imamo i mlade ljude koji krenu se zapošljavati već i u 18. godini. Pa onda je bitno reći zapravo da primjerice studenti već prilikom studiranja trebaju tražiti posao kroz volontiranje.
osim volontiranja kroz studentske poslove. Dakle, jer samim ulaganjem u sebe, kroz umrežavanje, kroz suradnju sa već na studentskim, u studentskim danima mogu zapravo biti kvalitetna osoba koja će biti poželjna na tržištu rada. Ponekad se mladi ne prijavljuju na oglase jer poslodavci zahtijevaju mnogo, a nude malo. Druga strana priče je ta što su mnogi HR-ovci, odnosno ljudi, specijalisti koji se bave ljudskim resursima, apsolutno nekvalificirani i nekompetentni za posao koji rade. Dakle, oni ne znaju osnove od kako napisati oglas za posao koji neće nužno odbiti neku mladu osobu. I možda blago silazim s teme, ali volio bih poslati poruku odavde, jer je važno mladima koji traže posao i gledate oglase. I ako vidite da se traži, ne znam, 10 godina iskustva, ignorirajte taj podatak. Znate zašto? Zato što ogromna većina HR-ovaca koja ja pitam zašto ste stavili taj broj, objasnite mi što znači 10 godina iskustva, oni to nemaju pojma zašto su stavili. Većina oglasa za posao je copy-paste drugih oglasa za posao. Oni sami ne znaju objasniti kompetencije, aktivnosti i stvari koje su opisali i šta onda možete očekivati od mlade osobe koja to shvaća doslovno. Jedno od rješenja problema nezaposlenosti kod mladih javlja se i samozapošljavanje kroz poticaje. Osobno još sam primijetila da se jako voli gurati da ako mladi su nezaposleni, da onda kreću u poduzetnički svijet. Imali smo jako puno uspješnih primjera mladih ljudi koji su pronašli sebe u tom poduzetničkom svijetu, ali isto tako važno naglasiti da ne moraju svi mladi biti poduzetnici, jer mnogi mladi žive i od sporta i od izvođenja glazbe, da se mnogi bave deficitarnim zanimanjima i da su zapravo sve to neke teme koje trebaju pronaći prostor u medijima. Jedna od bitnih tema o kojoj se ne priča mnogo kada je u pitanju nezaposlenost mladih je njihovo mentalno zdravlje dok prolaze kroz taj cijeli proces. S kakvim unutarnjim osjećajima i stanjem se susreću nezaposleni mladi koji su izolirani od društva jer se sami izoliraju jer su nezaposleni i zapravo baš zato što ih se nekako etiketira kao pasivne i lijene, oni se samim time isključuju iz društva i onda zapravo kao da gube nekakav kontakt sa stvarnim svijetom, tako da to mentalno zdravlje nezaposlenih mladih o kojima je tema o kojoj se baš puno ne govori, a jako je vrijedno mladima da čuju nešto i o tome. Najvažnija je odgovornost koju mladi imaju sami za sebe u pronalasku posla. Potpore države u obliku mjera nisu na odmet, no i emocionalna potpora i empatija društva pomoći će im da jednostavnije prođu kroz ovaj proces. Znate li koje znanstveno područje u Hrvatskoj prednjači ne samo brojem, već i kvalitetom znanstvenih radova? To je područje biomedicinskih znanosti, koje je prepuno inovacija, a vode ga najuspješniji hrvatski znanstvenici. Najnovije inovacije iz svijeta medicine u Hrvatskoj donosimo vam u sljedećim minutama. Inovacija i kreativnost. Dvije su najvažnije riječi kada je u pitanju gospodarski rast, pa zatim i razvoj društva. Posebno je to bitno za Hrvatsku, koja uglavnom ima mikro, mala i srednja poduzeća. A tada inovacija postaje ključna za konkurentnost u globalnom gospodarstvu. Sveučilište u Zagrebu i Hrvatska zajednica inovatora prepoznaju tu činjenicu i žele stvoriti poticajno okruženje za inovacije, a pogotovo one u području biomedicinskih znanosti u kojima prednjačimo. Jedna od ključnih zadaća Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti je širenje znanja i to najnovijih znanja da to na dobrobit praktički svih članova društva i procvat našeg društva. I tako je akademija na poziv sveučilišta sa veseljem prihvatila tu suradnju i godinama već organiziramo tribine inovacije. Tako je održana tribina inovacije u medicini 8, na kojima su predstavljeni inovativni projekti iz tog područja, a jedan od njih je i onaj stomatološkog fakulteta. Tema projekta je biomimetički inteligentni kompozitni materijali. Nositelj projekta je Stomatološki fakultet Sveučilišta u Zagrebu, a suradnici na projektu su Stomatološki fakultet Sveučilišta u Cirihu, zatim Institut Ruđer Bošković i vanjski suradnici profesori s fakulteta u Nürnbergu i u Oslu. Kao što je opće poznato, karijes je jedna od najrasprostranjenijih bolesti čovjeka, to je niz
fizikalno-kemijskih procesa, demineralizacija i remineralizacija koji se izmjenjuju i ovisno o tome koji je proces dominantan, dolazi do oštećenja tvrdog zubnog tkiva ili do njegove reparacije. I mi smo se upravo u ovom projektu koncentrirali djelovati na remineralizaciju, odnosno na obnavljanje tvrdog zubnog tkiva. To čine pomoću kompozitnih materijala, a to su materijali koji služe za estetsku obnovu tvrdog tkiva, odnosno koriste se za ljuskice i ispune u području i prednjih i stražnjih zubi. Sada smo nastojali njihova fizičko-mehanička svojstva, koja su već danas izvrsna, nadopuniti i dobrim bioaktivnim svojstvima na način da u organsku matricu ugrađujemo punilo na bazi bioaktivnog materijala. U našem projektu radimo sa dva materijala, to je amorfni kalcijev fosfat, koji zapravo dovodi u vodenom mediju do otpuštanja iona kalcija i fosfata i do stvaranja kalcijevog hidroksilapatita, koji je osnovni gradbeni element zuba. Time će se nešto što je oštećeno popraviti s kvalitetnim i boljim materijalima, što će za pacijente značiti trajnost tih materijala u usnoj šupljini. A o svojim inovacijama govorio je i medicinski fakultet. Danas ćemo govoriti u biti o jednom nizu projekata koje smo imali u zadnjih 13 godina. Centar za translacijska klinička istraživanja se upravo bavi sa takvim pristupima translacijskima. A ideja je da bazična istraživanja približimo neki način klinici. I to je ono što smo mi uspjeli napraviti. Znači, mi smo prvi u Republici Hrvatskoj, ali i u jugoistočnoj Europi počeli raditi te napredne genomske metode. Tu spadaju genski čipovi, ali također i sekvenciranje sljedeće generacije. On omogućava da odjednom analiziramo sve gene koje se nalaze u stanici. Sve je započelo istraživačkim metodama, a onda je uvedeno to na klinike kroz dijagnostičke testove. Danas je doista dostupno svim pacijentima kojima je to nužno test od 5 ili 20 tisuća gena, to su svi geni koji se nalaze u stanici, za otkrivanje genetske podloge kompleksnih bolesti. Riječ je o modernim testovima koji se mogu primjenjivati u svakodnevnoj kliničkoj praksi, što će omogućiti da hrvatski pacijenti imaju jednake mogućnosti za dijagnostiku kao bilo gdje u svijetu, a da bi iste mogućnosti za zaposlenje i snalaženje u struci imali studenti veterine, njihov fakultet donio je inovaciju kroz dokumente politike. Danas ću pričati o rezultatima projekta financiranog iz Erasmus Plus programa Europske unije, koji se zove Pan European Soft Skills Curriculum for Undergraduate Veterinary Education, u kojem smo probali napraviti dokumente, politike, kompetencije koje bi pomogle da se životne vještine uvedu u obrazovanje doktora veterinarske medicine. Fokusirali smo se na tri područja, na komunikacijske, poduzetničke i digitalne vještine, jer smatramo da su one jako bitne ne samo za doktore veterinarske medicine, nego u stvari za sve studente, buduće profesionalce, pa smo kroz projekt pokušali izraditi neke dokumente koje bi omogućili i olakšali veterinarskim fakultetima Europe da uvedu te predmete, te teme, te kompetencije u svoje kurikulume. Potreba za uvođenjem životnih vještina i kompetentnosti u predmete javila se već odavno, a vrlo je bitno da se studenti jednog dana mogu snaći u zahtjevnosti posla koji ih čeka. Ja smatram da ova tema već davno trebala biti standarda, ali ispalo je prije 4 godine kad smo krenuli da je to zaista nešto inovativno i nešto što su svi žurno shvatili da bi trebalo uvesti u kurikulume, jer je potreba ogromna. Tribine inovacija žele zastupiti sva medicinska područja te potaknuti ih da inovacijama ostvare svoj pun potencijal koji će onda koristiti u svom radu na dobrobit korisnika. Medicina je struka koja jako napreduje i zahvaljujući razvoju tehnologije i svih ovih novih modernih znanja, to je izvrsno i za dobrobit naših pacijenata, za niz preventivnih aktivnosti. Znači, inovacije u medicini su te koje doprinose praktički procvatu društva. Zdravlje je jedna od najvažnijih stvari za čovjeka, pa su inovacije u ovom području svakako poželjne. A ovakve tribine su prilika da se predstave javnosti najnovije inovacije iz različitih grana medicine. A sada pogledajte vijesti iz znanosti i obrazovanja.
Neprofitna udruga e-student otvorila je svoja vrata svim zainteresiranim studentima da se priključe do ponedjeljka 10. listopada u volonterski rad u udruzi u Zagrebu ili Varaždinu. Udruga broji 8 skupina i 19 timova, a pokriva mnoga područja, od poslovnih i humanitarnih projekata, IT-a, ljudskih potencijala, do event i content managementa, te mnoga druga. Pristupni proces svakog tima čine dva dijela. To su zadaci koje je potrebno riješiti kako bi se moglo pristupiti drugom dijelu, odnosno intervju. E-student je jedna od najaktivnijih studentskih udruga, a nudi studentima mogućnost stjecanja iskustva, ali i razvijanje mreža poznanstava, edukacija i proaktivnosti. Sve što studente može pripremiti za tržište rada nakon fakulteta. U sklopu Dana mobilnosti i edukacije, BHV Education organizira 12. međunarodni sajam školovanja u inozemstvu, koji će se održati 14. i 15. listopada u hotelu Sheraton u Zagrebu. Na sajmu će se predstaviti više od 40 sveučilišta i fakulteta iz Italije, Njemačke, Švicarske, Austrije, Nizozemske, Danske, Češke, Španjolske, Francuske, Velike Britanije, Slovenije, Mađarske, SAD-a i Ujedinjenih Arapskih Emirata, te škole i škole jezika iz SAD-a, Velike Britanije i Njemačke. O cijenama školarina, dostupnosti i cijenama smještaja te mogućnosti dobivanja stipendija odgovorit će predstavnici državnih i privatnih sveučilišta, fakulteta i srednjih škola direktno svim zainteresiranim posjetiteljima, a kojima je ulaz na ovaj događaj besplatan. Potrebno je samo prethodno se registrirati na stranici Dani mobilnosti i edukacije. Slijedi i kratki pregled informacija o kulturnim i sportskim događanjima. Na Metalurškom fakultetu u Sisku održana je svečanost prijema brucoša povodom početka nove akademske godine. Na ovom fakultetu, koji je i sastavnica sveučilišta u Zagrebu, studenti se mogli birati između preddiplomskog sveučilišnog studija metalurgija, preddiplomskog sveučilišnog studija sigurnost zdravlje na radu i radni okoliš i preddiplomskog sveučilišnog stručnog izvanrednog studija ljevarstvo. Još jedna generacija studenata upisana je na Metalurški fakultet u Sisku, jedini te vrste u Hrvatskoj. Pa s obzirom na okolnosti moramo biti zadovoljni. Evo u ovoj 62. generaciji primamo novih 40 brucoša na sveučilišnim studijima, preddiplomskim studijima Metalurškog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. To su studiji metalurgija, sigurnost zdravlja na radu, radni okoliš i ljevarstvo. Naravno, sva tri vrlo povezana i vrlo bitna za razvoj i opstojnost metaloprerađivačke industrije Republike Hrvatske. Pa svjedočili smo u zadnje desetljeće velikim investicijama u metaloprerađivačku industriju, pri čemu je ona postala izuzetno suvremena što se tiče tehnologije, ali i sigurna što se tiče naravno ne samo zaštite na radu, nego i sigurnosti proizvoda. Sve to doprinijelo je naravno i većoj konkurentnosti metaloprerađivačke industrije. Stoga studente koji završe neki od studija na ovom fakultetu posao čeka. Tome se nadaju i ovogodišnji brucoši. Pisao sam zdravlje na radu, sigurnost i radni okoliš. Pa evo, nadam se od tih 5 godina to lako završiti, pa onda dalje kud krenem, kudne putove krenu. Zašto je to bio tvoj odabir? Pa kao prvo završio sam kemijskog tehničara tu u tehničkoj školi u Sisku. To je sve povezano, ima kemije i sigurnost i na radu, radim takav posao. Iskustva starijih kolega poput Patricije, prvostupnice studija sigurnost, zdravlje na radu i radni okoliš i koja nastavlja studij, novoupisanim studentima na Metalurškom fakultetu svakako će dobro doći. Bilo je zanimljivo, studij je relativno nov, poznavali smo se skupa s profesorima, znači kroz sam studij, kroz kolegije.
ekipa je na faksu odlična, naravno profesori su jako susretljivi, dobri, tako da je kao jedna velika obitelj smo. Upravo to me zanima, dakle, mali fakultet, dostupnost profesora, je li to prednost upravo studiranja na Metalurškom fakultetu? Je velika, zato što jednostavno svi se znamo, iz male smo sredine i nekak je odmah atmosfera i ljepša i bolja i prijateljska više. I koje su preporuke Brucošima? Pa, s obzirom da je ovo relativno novo zanimanje i velika potražnja, znači, kod nas za sigurnosti, ali i vani, vjerujem da će se prepoznat kod Brucoša kao potencijalni studij za upisat. Studentica sam na drugoj godini diplomskog studija, evo uskoro završavam, obrana mi se bliži, znači smjer industrijska ekologija. Koje su preporuke evo novim Brucošima, novim kolegama? Evo, svakako preporučam svim budućim studentima i Brucošima da dođu na naš fakultet. Jedan nas je možda malo, ali nismo profesorima broj, svi se nekako i prilagođuju nama i možemo im u bilo koje vrijeme i pokucati na vrata. Super smo ekipa, imamo puno različitih konferencija, tehnologijada, to uvijek svima ono, čim upišu, govorimo za tehnologijadu gdje se svi nekako i upoznajemo, možemo se prijaviti kao ono, u sport neki ili u znanstveni rad, tako da mislim da bi svakako trebali upisati naš fakultet. A što bi ti izdvojila možda kao najzanimljiviji dio tvog boravka ovdje na fakultetu? Pa evo, ta tehnologijada je nešto meni bilo osobno posebno. Upoznali smo se i sa drugim studentima iz tehničkih područja, naučili smo nešto novo. Evo, tehnologijada mi je nešto što mi je ostalo u pamćenju, a također evo, općenito i atmosfera na fakultetu i profesori, nekako smo svi prijatelji. Osjećam se kao doma, ono, kad dolazim na fakultet, kao da zapravo dolazim u drugi dom, ne da dolazim negdje gdje imam grč, nego dolazim negdje gdje mi je lijepo, tako da evo, stvarno nešto posebno i žao mi je, evo što završavam. Naši gospodarski dionici, znači naši suradnici iz gospodarskih dionika itekako iskazuju potrebu za ovim kadrom. Pa tako primjerice ABS je iskazao potrebu za 15 inženjera u narednih 6 mjeseci do godinu dana, što zapravo budi nadu u povećanje proizvodnje Republike Hrvatske. Međutim, naša proizvodnja čini 20% industrijske proizvodnje Republike Hrvatske, što isto tako nije baš beznačajno, da baš naprotiv. A naši proizvodi se nalaze naravno svuda oko nas, od automobilske industrije, znači za koju veliki broj ljevaonica proizvodi, industrija naoružanja, zatim vodovodni kanalizacijski program, ali i medicina. Dakle, danas ne možemo zamisliti jednu najobičniju ili najjednostavniju operacijsku salu bez znači svih naših proizvoda. S druge strane, IT industrija također ne može bez nas. Evo, ne bismo mogli snimiti ni ovaj prilog bez u stvari metala u svoj vašoj opremi. Tako da ja vjerujem da za hrvatsku metalurgiju dolaze bolji dani. Samo neka su to od jamstava kako će i ove godine novoupisani studenti, kada završe svoj studij, pronaći posao u roku nekoliko mjeseci. U nastavku donosimo prilog novinara televizije Student. Dok su još pisali gušćim perima, ljudi su razmišljali kako zadržati tintu u peru. Njemački matematičar Daniel Schwender pokušao je sastaviti napravu za pisanje od 3 gušća pera uvučena jedno u drugo, kojima bi se, kad se napune tintom, moglo dulje vrijeme pisati. Prvi registrirani patent za pisanje potiče s početka 19. stoljeća, kada je jedan engleski izumitelj dobio pravo na patent pera sastavljenog od jednog rezervoara, jedne cjevčice i jedne kapsule s čeličnim perom za lakše pisanje. Pera za pisanje tada su bile obične cijevi od vulkanizirane gume u koje se kapaljkama uljevala tinta. Gotovo više od 200 godina trebalo je proći do prvog suvremenog nalivpera. Tek 1900. godine iz jedne američke tvornice izašlo je prvo nalivpero kakvo danas poznajemo. Donedavno je zlatan vršak pera bio pokazatelj dobre kvalitete. Zlatnim perom svoje pjesme napisao je i engleski pjesnik George Gordon Byron.
Princip rada nalifpera oslanja se na silu kohezije i adhezije, odnosno svojstva tekućine da teče kroz uske prostore i prijanja uz rubove. Najpoznatije nalifpero na svijetu je Mont Blanc Meisterstück 149, za koje ćete iz džepa morati potegnuti gotovo 900 eura. Dragi gledatelji, to je bilo sve u ovotjednom izdanju emisije Studentski grad. Za više informacija pratite nas na našem Facebook profilu, a propuštene epizode pogledajte na YouTube kanalu Mreže TV. Vidimo se za tjedan dana i srdačan pozdrav!